Trdačan pozdrav iz Bona. U toku je do sada najveće svjetsko prvenstvo za žene. Međutim, na ulicama Sidnaja je to skoro se i ne primjećuje. Koleginica Alina Hotaki razgovarala je sa nekim lokalnim stanovnicima kako bi saznala da li se turnir u Australiji i Novom Zelandu mogao bolje promovisati. Australija of... se nalazi u svjetskog prvenstva. Međutim, to se ne primjećuje. Ovo je jedna od najprometnijih ulica u Sidneju. Ovdje skoro da nema promotivnog materijala. We see a few in the vidimo nekoliko slika na vozilima javnog prevoza, vidimo nogometašice u vozu. Nije baš mnogo, ali malo vidimo. Sve djeluje vrlo tiho. Mislim da bi trebalo biti više ljudi, malo više radosti i živosti zbog toga. Izgleda kao običan dan. FIFA nam je rekla da blisko sarađuje sa gradom kada je u pitanju marketing svjetskog prvenstva i da je u gradu postavljeno više od hiljadu zastava. Zvuči puno na papiru, ali u praksi daleko je od impresivnog. Više sam primijetila reklama za ovaj film nego za žensko svjetsko prvenstvo. Tako mi se bar činilo, a pronalaženje restorana ili puba koji prikazuje utakmice bilo je još teže. Ovo je najbolja fifina reklama koju smo pronašli, ali ovdje ima jedna začkoljica. Blizu smo fan festivala, prvog ovog tipa na ženskom svjetskom prvenstvu i ovdje ne manjka ljubavi prema turniru. Sve je stvarno usmjereno prema ovom fan festivalu. Ovdje u centru baš je pomalo razočaravajući imajući u vidu da se u vijestima toliko priča o ženskom svjetskom prvenstvu. Naša porodica išla u Katar za muško svjetsko prvenstvo i tamo je definitivno bilo mnogo više reklama. Bilo bi sjajno da ih i ovdje bilo još više, ali ono što smo doživjeli bilo je zabavno već je prodano više od milijun i pol ulaznica, rekordan broj za šensko svjetsko prvenstvo, iako sve nije uvijek na očigled. gled. Da li ljubitelji nogometa u Njemačkoj za dvije godine više neće moći gledati Bundesligu kao što su navikli na Skaju ili Dezonom? To je moguć scenarij. Razlog za to je smanjena spremnost plaćanja ovih platformi koje trenutno dijele prava prenosa. Trenutno Liga ukupno zarađuje 1,1 milijardu eura po sezoni od Sky Zona. List Build piše da bi cifra za prava za sljedeći period koji će opet trajati četiri godine, dakle od 2025. do 2029. mogla pasti ispod milijarde eura. Jedan znak da Sky the Zone u budućnosti žele manje platiti dolazi iz Italije. Tamo će televizijska prava za sezonu 2024. 2025. biti ponovo dodijeljena, a ova dva kanala su primjetno suzdržana su u ponudi. U DFL-u se nadaju da će globalni medijski giganti poput Apple, Disney Plus ili YouTube ući u igru za prava i tako postići dobru cijenu. Navodno se DFL također bavi vlastitom platformom za streaming. Bild izvještava da Italijanska liga trenutno prijeti TV kanalima da će u tom slučaju ostati praznih ruku ako se odluče za opciju samostalne prodaje prava. Međutim, u tom slučaju liga bi morala sama snositi troškove proizvodnje te platiti voditelje i komentatore. Pitanje je da li bi se to isplatilo. Mišići se, kao što je poznato, uglavnom sastoji od proteina. Da bismo ih izgradili, moramo nositi proteine putem hrane. Ako se hranimo uravnoteženo, dovoljno unosimo proteina i ne moramo koristiti proteine u prahu. Proteini su bjelančevine. Oni su građevinski materijal za organe i krv, ali i za enzime i hormone kao što su oni za imunološku odbranu. Jedan protein se sastoji od različitih aminokiselina. Da bi naš organizam mogao stvarati proteine, potrebno mu je 20 različitih građevinskih blokova proteina. Međutim, devet aminokiselina, nazvane esencijalnim organizam, ne može sam stvarati. I također, organizam ne može skladištiti od proteine, zato ih moramo neprekidno nositi hranom, posebno za izgradnju mišića. Jer mišići se većinom sastoje od proteina. Tokom vježbanja naši mišići su pod optrećenjem, to može uzrokovati mali pukotine poznate kao mišićna upala. Međutim, to ne šteti. Naš organizam tako je napravljen da izgradi nove mišiće. Za ovu izgradnju poznatu kao mišićna proteinska biosinteza, sportistima je potreban protein. Toliko u ovom izdanju emisije naši u Bundesligi. Mi smo ponovo zajedno za sedam dana. Do tada Preporučujem da budete za zadržaje Deutsche Vela na našim stranicama na internetu, ali i na društvenim mrežama. Dakle na Facebooku, Twitteru, instagramu i naravno ne zaboravite YouTube kanal DV Focus. Hvala vam na pažnje i doviđenja.